Hrvatski predsjednik je ispratio kontingent od 180 hrvatskih vojnika u misiju NATO-a u Litvi. Poručio im je da čuvaju ugled i reputaciju vojske. U obraćanju novinarima ponovio je da će hrvatsku vojsku držati što je dalje moguće od ruske agresije na Ukrajinu. Milanović je izjavio da se Rusiju provociralo od 2014. a sadašnji sukob tvrdi može se riješiti i diplomacijom ako se sukobljene strane dovedu za pregovarački stol. Hrvatski predsjednik je rekao da anektirani krim nikada više neće biti ukrajinski. Milanović je aneksio Krima, stavio u regionalni kontekst izdvajanja Kosova i Srbije, rekavši da je Kosovo oteto Srbiji. A dakle, Kosovo je, Kosovo je izuzeto iz Srbije. Je li tako? Jesmo priznali Kosovo? Jesmo. Je stojim iza Kosova? Stojim iza Kosova. Ali kad je to jednom napravljeno bilo, Dakle, bez volje države kojoj Kosovo pripada, a to je bila Srbija odnosno Jugoslavija, koja nama nije prijateljska i iskreno baš nas je brigalo za njih, bilo je samo pitanje kada će Rusi ili netko treći napraviti isto i sad se to događa.